Šta je prvi sav? Ako si doktor, da svojim primjerom pokazuješ kako se doktor u životu kao vjernik musliman ponaša. Ako si advokat, da živiš principe svoje vjere i da pozivaš ljude, ovo je prvi saf, ovako se bori za našu vjeru. Ako si mehančar, da ljudi znaju, ovaj me neće zakinuti, ovaj mi neće nešto tamo izmisliti neki kvar, vola. Ako si student, da ti svojim ponašanjem kaže, e ovako se musliman ponaša. Ne prepisuje, ne krade, na vrijeme dolazi i koliko može znanje pokazuje. Prvi saf znači, braću i sestre, da si na frontu u stvari. I da ti svojim kvalitetima ljude pozivaš u islam. Jer znate, ljudi su oduševljeni, nisu ljudi oduševljeni sa prosječnim stvarima. Što momci gledaju ligu prvaka, a ne gledaju naš FIFA? Zašto? Pa zato što je puno veći kvalitet nego ovdje, to je realnost. Koliko god da sad možemo govoriti treba ili ne treba, da danguba nije danguba. Ali kad imaš kvalitet, to privlači.